U galeriji Hrvatskog dizajnerskog društva otvorena je živopisna izložba na razmeđi glazbe, dizajna i propagande. Postav nazvan Utilitarni dizajn raspjevanog socijalizma čini više od 150 omota ploča u funkciji revolucionarne i rodoljubne glazbe u Jugoslaviji od 1947. do 1990. 1947. osnovan je Jugoton, a 90. je održana posljednja večer Ustanak i more na Splitskom festivalu. U tih 40 godina izišle su stotine ploča namjenske revolucionarne i rodoljubne glazbe, mahom visokobudžetne produkcije s potpisom istaknutih glazbenika. Željko Luketić i Larry Ahel skupili su više od 300 primjeraka i izložili one najbolje iz kolekcije. Nabavljali smo ih od antikvarijata, bubljaka, second hand shopova, oglasnika. Primjećujemo da ih je sve teže i teže naći, tako da im i vrijednost raste. Imamo segment koji se zove kult ličnosti, koji se bavi obožavanjem tadašnjeg predsjednika Tita, zatim imamo dio koji se bavi djecom i omladinom, gdje su bile vrlo karakteristične dječje ploče, ploče o pionirima. Zatim imamo dio koji je posebno zanimljiv, a bavi se festivalima revolucionarne i rodoljubne pjesme. Dizajnerski standard uobličavao je ideju monumentalnosti i podupirao mitologiju države koja nije štedjela na izgradnji slike o sebi. Većina omota kombinira figuraciju s ozbiljnom tipografijom. Na izložbi je niz takvih primjera, ali posebno su izdvojeni dizajnerski iskoraci iz tih zadanih normi. Primjerice Mirko Ilić, Dragan Stefanović, zatim Ivan Piko Stančić su samo neki od autora. Također moram spomenuti Ivana Ivezića, velikog dizajnera, tada najveće diskografske kuće Jugoton. A Ivezić je za Jugoton dizajnirao oko 8000 omota. I dizajnerski i glazbeno, oni su iznimno zanimljivi, vrijedan dokument vremena. A o državi se u svim političkim ustrojima uvijek pjevalo.